Dragi gledatelji, dobrodošli u Spomenar. Vjerujem da ste se već na samom početku prisjetili nekih malih slatkih uspomena koje su nastale tijekom čitanja toliko nam dragih i poznatih djela. No isto tako vjerujem da vam je i osmijeh na licu bio kada ste ugledali poznate, sada već malo starije smogovce koje smo svi zajedno gledali, o njima puno razgovarali i uvijek tražili reprize. Vjerujem da će i ovaj razgovor biti dovoljno lijep i zanimljiv jer bit će govora i o knjigama i o smogovcima, ali naravno i o lijepim uspomenama. I čast nam je zaista danas što smo mogli ugostiti našeg legendarnog hrvatskog književnika gospodina Hrvoja Hitreca. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. Hvala vam puno što ste nam došli i imali volju doći ovaj evo hladan i zimski dan, jer nije baš lako, evo, moramo reći, ujutro snimamo, doći iz Samobora u Zagreb. Da je Samobor, nego je to malo još i dalje od Samobora. Tako da putujem ko Kraljević Markoš. Znači, negdje ste još, kako bi rekli, po domaći na bregu, skroz. Na bregu. Dobro, vjerujem da ipak lijepo na bregu kada padne snijeg, jel da, ima to svoje neke onda prednosti i čarolije. Nema više snijegova kao što je nekad bilo tamo negdje 50-ih godina prošloga stoljeća, vi se ne sjećate naravno. Onda sam živio u Zagrebu, u Zvonimirovoj ulici. I mi smo hodali praktički kroz nekakve tunele, jer je toliko snijega bilo, onda smo nabacali lijevo i desno, mislim, a mi smo prolazili jedan po jedan u koloni. To su bili snijegovi, a ovo sada je tako dječja igra. Da, nadamo se, evo još uvijek traje zima, možda, evo, možda nas dragi Bog čuje pa nam pošalje malo i bjeline. No evo, toliko knjiga, mi ćemo naravno o njima, odnosno vi, govoriti o gradu Zagrebu, no isto tako i puno knjiga koje ste posvetili odnose se na vapaj za zdravom prirodom i za očuvanjem prirode. Pa je li vas negdje u srcu taj vapaj ipak odveo i do Samobora u Zagrebu koji je evo sve nekako i zagađeniji, a i bučniji? Pa je, sigurno, mislim, ja sam jedan od pionira ili ekologije u književnosti bar. I onda sam mislio, ajde, to je taj eko je objavljen negdje 70-ih godina. Pa sam mislio da će taj naraštaj onda koji čita eka, kad odraste, onda će oni biti puno pametniji u tom ekološkom smislu. Ali nije se ništa dogodilo. Sve išlo na gore i na gore. Tako da nisam imao velikih uspjeha, moram reći. Ali ipak je veliki uspjeh što je knjiga ostala do dan danas, koliko ja znam, u lektiri. Iako ja moram priznati, ja sam tu knjigu, malo mi je ostala jedna nezgodna uspomena. Ja sam krivo pročitala što je učiteljica napisala, pa sam to sebi upisala u bilježnicu kao eho. I niko mi nije mogao pomoći u knjižnici. Knjiga imala stanoviti eho i još danas se čita stvarno, mislim. I tako, ali više možda zbog tog humorističnog tona, mislim, nego zbog poruke. A glupo je reći u književnosti o uopće spominjati poruke, ali uvijek se negdje ipak između redaka to može pronaći i shvatiti što je autor htio reći. Eto. Vi ste sada meni tako lijepo pročitali misli, evo baš vezano za tu problematiku, ako možemo to tako nazvati, problematika poruke, jer puno, evo, kako mi se vraćaju uspomene, u osnovnoj školi je bilo inzistiranja, obično više pri analizi pjesama, da se naravno kaže ono pitanje koje je danas ušlo i u svakodnevni razgovor kad se malo šalimo, što je pjesnik htio reći. Je li to ispravno pitanje i evo, što vi mislite o tome? Mislim da je to loše sve skupa. Uvijek mi je to bilo negdje odiozno. Čovjek mora pročitati pjesmu, osjetiti ju i to, a onda kad ju počne analizirati, mislim, na taj način kao što metodičari rade, onda se polako taj osjećaj gubi, ne samo da se gubi, nego onda nastane kod djece otpor prema i toj pjesmi, i prema autoru i tako, pa onda neću reći da ga zamrze, ali više nije toliko drag.
Prema tome ne treba previše analizirati bilo koji književni tekst, mislim, kad govorimo o školama i školskoj djeci, naravno. Uh-huh. Dakle, nekako to prepuštamo opet, jel da, osjećajima iznutra. Pa onda ili to djeluje na to dijete ili ne djeluje. Ali vjerujem da nekako da pjesme jesu, dakle, zaista doživljaj svakog čovjeka i njegovog načina gledanja svijeta. Ne znam zašto se onda uvijek toliko inzistira da svi donesemo jednu definitivnu odluku što je pjesnik htio reći. To je to unificiranje, to je to zapravo, ajde da upotrebimo, ja ću reći, pranje mozga, jeli. Djece, predavanje književnosti na način na koji se ne bi smjelo predavati. Pustite djecu da se igraju, da uđu to onako kako oni to žele i shvate kako oni to žele, dožive kako oni žele, a ne kako neki metodičar ili neki strogi učitelj zahtijeva. Jel? Sad će vas možda neko dijete koje čuje snimiti i onda će to pokazati na satu hrvatskog jezika. Reći, evo vidite profesorice, to nam ipak kaže Hrvoje Hitrac. Neka. Drago mi da ste to rekli. Naravno, treba biti uvijek i reda i poštovanja, ali ipak možda malo, evo kao što ste rekli, pjesma jest pjesma i to je ta ljepota u njoj. Jel' tako? Točno. Evo, neka ste vi nama ipak malo i pojasnili stručno, evo te neke male problemčiće koje možda mogu nastati u školi, a mi ćemo sada čuti zanimljivu priču vašeg djetinjstva, odnosno iz Samobora ćemo ipak se vratiti u Peščanicu i Zagreb, ali prije toga ćemo čuti jednu prekrasnu pjesmu legendarnog Ive Robića, Tebi, grade moj. Starih do Save, sa mostova obale nove, lepršaju zastave plave, Zagrebu zagrljaj zove. Najljepši je Zagreb grad, Zagreb je najdraži dom, grade moj vječno ćeš tako vlad, ostati u srcu mom. Grade, grade moj, sunce nek sreće ti sija. Grade, voljeni moj, nek svatko radosti zna. Od svodom plavetnila neba, sa sidina staroga grada, golubice, golubi bijeli, pozdrave nose nam sada. Najljepši je Zagreb grad, Zagreb je najdraži dom. Grade moj, vječno ćeš tako mlad, ostati u srcu mom. Sunce nek sreće ti sija, grade voljeni moj, nek svatko radost ti zna. Grade, grade moj, sunce nek sreće ti sija, grade voljeni moj, nek svatko radost ti zna. Evo, gospodine Hitrec, mi smo se lijepo pjesmom evo nekako i prisjetili starog grada Zagreba. Sjećate li se vi dobro starog grada Zagreba, odnosno malo starijeg? I znam da je možda nezahvalno uspoređivati, ali kakve su u vama emocije glede toga? Ja se sjećam naravno Ive Robića, mislim. To su moji suvremenici. Ne? Onda sam pogodila. Dobro, nešto je bio stariji ipak od mene. Ali, recimo, Šerfezi, njega sam dobro poznao, mislim, pa i ostale pjevače lake glazbe. Iako nisam bio u tome, nego više u drugim stvarima. Zapravo je meni mama kupila pisaću mašinu, mislim, drugoj djeci su kupovali igračke, meni je kupila
mama pisaću mašinu i rekao ja lupaj. Ne, i tako lupam do dana današnjeg. Nažalost, morao sam preći na kompjuter s kojim nisam baš u najboljim odnosima, ali ipak sam to svladao nekako. Evo sada kada ste spomenuli pisaće mašine, ja sam iz evo novinarske obitelji pa se dobro sjećam kada je ušla i koliko je to bio stres novinarima, jel da? Apsolutno. Kada su morali prijeći na računala. Ima nešto u toj mašini? Jer imate još mašinu, znate li možda nešto? Imam ju, ali je negdje u garaži. U garaži. Dobro, sad svi kreću iz garaže, svi nešto kreću iz garaže, pa možda neko opet krene iz moje garaže. Tako je. Ali evo, zanimljivo je, dakle, majka vam je kupila pisaću mašinu, ali je li to zato što ste ipak kao dijete vidjela je da negdje potajno nešto bilježite i pišete? Jeste li kao dijete imali možda jedan malo drugačiji pogled na svijet, drugačije ga vidjeli i onda ipak pisali? Pa nisam zapravo. Negdje tek u gimnaziji imao sam sjajnu jednu profesoricu iz Hrvatskoga, gospođa Bručić se zvala. I ona je zapravo zapazila da ja nešto malo bolje pišem možda od nekih drugih u razredu. I tako je to krenulo više manje, ali nisam ja nikad namjeravao postati pisem, književnikom. Pa i danas mi je žao što sam to učinio. Ima puno boljih zanimanja. A kaže mi jedan građevinac, moj prijatelj, veli, pa ti isto radiš veli ko i ja, satima i satima, ali si u krivom poslu. I to je točno. Tako da je, A zaista vam je u srcu žao što ste postali književnikom? Nekako mi je to teško povjerovati kad evo toliko divnih djela stoji iza vas. Pa gledajte, ja bi sve više volio raditi nego pisati. Recimo kopati ili baviti se povrtlarstvom ili tako. To mi je puno draže od pisanja. Ali na kraju krajeva, kad dođe zima, hladno vrijeme, mračno, ne? Onda čovjek nema što raditi vani u vrtu, ne? I onda mora se nečim baviti. Ne? Pa onda ja pišem. Dobro, ja ipak mislim da je puno djela nastalo ipak iz velike ljubavi, ali evo možemo sada još mlađim generacijama koje nas zaista gledaju i njihovim roditeljima, možda vi možete i preporučiti. Zaista danas roditelji sve više upućuju djecu da već možda sa 15 godina znaju što će raditi i kažu nemoj upisati ovaj fakultet, odi ovdje, tu ima kruha. Danas je to dobro poznata priča. Ali što ako neko dijete... To je stara priča. Stara priča. Kad gledate životopise književnika uopće i opće povijesti književnosti, mislim, onda prvo otac mu je rekao da mora ići u pravnike, da mora ići ovdje, mislim, samo ne književno slučajno. I onda su svi ti veliki književnici postali koji su postali, mislim, su stvarno iz početka nešto studirali, ili agronomiju čak, ili ovakve stvari, trgovačke nekakve akademije, tako da imaju kruh u rukama, što bi se reklo, a ovo zanimanje književnika je jasno nesigurno. Nikad se ne zna što će se dogoditi, hoće li biti prihvaćen, neće biti prihvaćen, hoće nešto zaraditi uopće u životu. Ne? Što bi onda savjetovali roditeljima koji evo, vide da djeca lijepo pišu, da možda već sanjaju neke svoje buduće knjige, slikovnice, a da opet ne ubiju evo, taj, možemo to tako reći, zaista veliki dar. Nema svako dar za pisanje i lijepo izražavanje. Naravno da dijete treba poticati ako se vidi da ima dara, ako se vidi da ima talenta, ali treba shvatiti i roditelje, mislim, da uz te poticaje, mislim, isto mu treba reći, čuj, znaš, možda kad ostariš, onda ćeš, ako budeš slobodni umjetnik i tako, mislim, imat ćeš vrlo tanku nekakvu mirovinu i čak i bez toga. Dakle, treba shvatiti roditelji da se brinu za egzistenciju djeteta kad bude odraslo, kad odraste. Od djetinjstva do mirovine. Odgovornost svakog roditelja, a i naravno želja. Mi ćemo, evo vi ste nama danas donijeli ovdje i knjigu, pa prikladnog naslova i odmah ću ja povezati jedno pitanje sa ovom knjigom, a to je Zbogom Smogovci.
Smogovci su zaista donijeli puno, puno veselja, uzbuđenja. Pa, evo, meni osobno prije škole uljepšali dan, zaboravila sam koji sat, što mi je nulti, što mi je prvi sat. Nekako su nam davali zaista puno snage. No, je li istina da koliko god vi voljeli Smogovce, da su vam se možda malo u nekom smislu i zamjerili? Pa zamjerili su mi se u jednom trenutku, zato jest ovaj naslov Zbogom Smogovci, jer sam mislio da su dosadili publici, a i meni, pa sam onda rekao to je kraj. Ali nije bio kraj, mislim, onda sam nastavio ipak. Pa su se pojavili Smogovci u ratu poslije. Dakle, dakle, sve skupa 5 knjiga Smogovaca. A nastajali su nekako usporedo sa scenarijima za televizijsku seriju Smogovci. To je možda zanimljivo. To sam 100 puta već i pričao. Da sam prvu knjigu Smogovaca, onu originalnu, napisao naravno prvo prozu, a onda poslije pretvorio u scenarij. A ostale knjige su zapravo nastajale na temelju scenarija koji sam prije napisao. Evo, prije naše spomenarske epizode o Smogovcima, ipak bi vas još malo htjela vratiti u djetinjstvo, odnosno zamoliti da nas vi vratite. Sigurno je puno toga utjecalo vaših doživljaja i što ste proživjeli, pa evo i u kvartu Peščenici, da i napišete knjigu Smogovci. Pa evo samo ukratko, koji su to bili evo možda iskreni doživljaji koji ste onda evo tako lijepo uspjeli prenijeti na papir? Ma da, ja zapravo nisam Peščenica. Ja sam bio tamo, to je Zvonimira 67, preko puta crkve Majke Bože Lurdske. Tamo sam ja živio vrlo dugo. A škola je bila na Peščenici, to je ta škola u Kušlanovoj. I oko nje je bila još nekakva livada praktički. Onda smo mi napravili školsko igralište s tačkama, s lopatama smo počeli. Sad je to prekrasno, to izgleda, ali mi smo to utemeljili, što bi se rekla. I tu školsku zgradu se može vidjeti u seriji Smogovci. Tamo je sve, oko nje se vrti, oko nje se zapravo sve događa. Tako da sam ja morao zapravo dosta pješačiti do škole, za razliku od ovih Fakina koji su stanovali u naselku, i to je u Staroj Peščenici tamo. Njima je to bilo preko plota preskočiti i doći u školu. Ali to je, onda sam ja malo ušao u to naselje, što sam ja opisivao, to je zapravo ta Stara Peščenica koja više ne postoji, to je više manje srušeno. Još je tu i tamo nešto ostalo od tih malih kućica sa onim pumpama na dvorištu, ali su tamo sagradili nove kuće, nebodere nekakve. Onda sam ja malo počeo proučavati njihov život, kakav je i što se tamo događa. Pričali su mi anegdote o svojim roditeljima i o svojim djedovima, bakama i tako. Tako da sam dobio, što bi se reklo, pregled igre svih tih života, svih tih sudbina u tim malim kućicama, potleušicama praktički. A s druge strane, ima u Smogovcima taj neboder koji je onda prvi napravljen, pokraj blizu škole, gdje već živi nekakva, ajde recimo, srednja, niža srednja klasa iz toga doba socijalizma, što bi se rekao. I onda se oni naravno u toj školi svi sastaju, tako da je škola stvarno centar. To je bila čuvena zapravo treća gimnazija. Ja sam tamo išao prvo i u više razrede osnovne škole, onda i u tu gimnaziju. Bili su sjajni u sportovima. A ako je neko u drugim gimnazijama u Zagrebu imao nekakvu zločestu djecu ili čak cijele zločeste razrede, onda su ih prebacili nama u treću gimnaziju. U svakom slučaju uvijek su bili to zanimljivi likovi. A ima i jedna obitelj je bila
to je sada usporedo s tom pričom, ali poznavao sam jednu obitelj u kojoj je bilo, ne znam koliko, 10 djece, uglavnom dečki su bili. Oni su mi dali zapravo ideju za tu braću Vragec, koji nemaju oca, majka je u Njemačkoj na radu. A dakle, isto ono što se danas ponavlja. Danas je još gore zapravo, jer danas bi svi Vragici otišli skupa sa mamom u Njemačku. Tako je, da. A ovi su Vrageci mali i malo veći, jel, cijela ta obitelj, oni su ostali u Zagrebu na Peščenici i snalazili su se kako su znali. Sva sreća da se onda vidjelo, svaki od njih ima nekakvi talent, nekakvi dar. Mm-hmm. Neki jedan za nogomet, jedan za kemiju, jedan za ovo, za ono i tako dalje. Zanimljivo, evo zaista možemo onda to tako reći, vi jeste čovjek od filma, ali onda Smogovci jesu napisani, odnosno i snimljeni na neki način prema istinitom ne događaju, nego svim doživljajima. Jesu li ipak bili neki likovi potpuno izmišljeni? Na, svi su likovi izmišljeni. Svi. Uh-huh. Ali svaki možda od tih likova ima neku karakteristiku nekog mojeg poznanika, kolege, show kolege i tako. Uh-huh. Tako što to ja uvijek govorim, mislim da je to kao kuhanje zapravo. Da se stave karakteristike raznih likova i malo ih se promiješa i onda dobije jedan lik koji je onda književni lik koji više nije realni lik života. No, to je zanat, to se tako radi. Svi su to tako radili, vjerojatno. Bez nekakvog iskustva, mislim, pa i poznavanja ljudi, onda pa i poznavanja fizičkog izgleda ljudi, ne može se ni pisati, naravno. Ili opisati nekoga. Uvijek je potrebno nadahnuće i pjesnicima, inspiracija, jel da, književnicima, ništa bez... Pjesnicima je potrebno nadahnuće, da, ali pisac proze je obični šljaker praktički, fizički radnik koji mora imati disciplinu, apsolutno, inače neće nikad ništa od njega biti. Ja pišem uvijek u određeno vrijeme dana, negdje kasno popodne i na večer. I to zato jer sam cijeli život radio negdje, bio sam u nekakvom stalnom radnom odnosu od Vjesnikove kuće gdje je vaš otac isto bio kao sjajan novinar. Pa nadalje onda kazalište Trešnja sam vodio i da ne pričamo o 90-im godinama što sam sve radio. Dakle, uvijek mi je preostajalo samo negdje večernji sat. Uh-huh. I onda mi je to ostalo u glavi i sad kad sam u mirovini, jel, i kad bi mogao pisati od jutra do mraka, ali neću. Pa mi je ostalo to vrijeme. Tako se to događa. Evo, a mi ćemo sada još malo dublje zakoračiti u svijet Smogovaca i prisjetiti se kako su izgledali nekada, a evo kakvi su kao oni danas odrasli naši svima nam dragi Smogovci. Thank you.
Evo, vi ste dakle napravili scenarij, naravno da su puno doprinijeli i odlični glumci, odnosno glumačka postava, naravno i sam redatelj. Jeste li vi odmah bili zadovoljni kada ste evo ugledali prvu seriju Smogovaca? Ba, zapravo prvi taj set Smogovaca je uhvatio pozornost publike tek negdje valjda nakon treće epizode. Do tada su oni to mi smatrali kao ajde, to je nekakva mala serija, će biti za djecu, to će djeca pogledati, zaboraviti tako. Ali se dogodilo nešto nevjerojatno, da su onda roditelji to pogledali valjda. Pa su i oni počeli gledati i zahtijevati na kraju i oni klinci da se serija nastavi. Tako se ona beskonačno i nastavila. Sve skupa je bilo 39 epizoda. Dakle, to je najdulja serija u povijesti Hrvatske televizije. I poslije je bilo još nekakvih pritisaka na mene da nastavimo dalje, a nije se to nikad ostvarilo. Teško bi danas bilo uopće to ponoviti ili nekad mi dođu, mogu mi glumci Smogovaca ili sa idejom da danas napravimo nešto slično. Zašto mislite da bi to bilo teško ponoviti? Je li to kao prva ljubav koja je najjača ili... Zato jer je to taj trenutak povijesti, rekao bih. Uh-huh. Mislim, i taj autor, i ti glumci, i taj redatelj. Vrijeme je prošlo, nažalost, mislim, i sada bi ovi novi dečki i curice trebali naći svog autora, novog autora. Prilagođenog novom dobu, jel da? Jasno. Da. No evo, ono što bi vas još zaista htjela upitati jest, svi smo osjetili tu jednu veliku, veliku kemiju, kako to nazvati, jedan poseban osjećaj prema Smogovcima. Rekla sam koliko vam je veselja, pogotovo mladima, svima, okupio je zaista sve generacije, serija okupila ispred malih ekrana. Sad ću ja biti kao ona profesorica i tražiti što je pjesnik htio reći, ali neću. Samo me evo zanima, mislite li da je ipak recept bio vrlo jednostavan, a to je prikazati, evo, kao što ste sami rekli, jednostavan život svakodnevnog čovjeka? Da, ali sa nekim humorističnim dodacima koji se baš u svakodnevnom životu ne događaju tako često. Niti su ti razgovori, dijalozi, vjerojatno na taj način se ne vode kao što se vode u Smogovcima. Na prvi pogled izgleda jednostavno, nije baš to bilo tako jednostavno napisati. Iako sam se ja moram priznati tu i tamo više pišući prozu nego televizijski scenarij, iako sam se čak i ja dobro zabavljao zato jer sam mislio, evo, neko će se prepoznati od ovih u ovim likovima, u Smogovcima. Nosonje, neki, mazao, da, neki su se malo prepoznali, onda sam ja rekao, nisi to ti, ti si samo negdje daleki prototip toga lika. Znači, neki su vaši prijatelji, vjerojatno, ili poznanici mislili da su vam bili inspiracija, da, jel da? Aha. Da. Ali sam ih demantirao. No evo, ono što jest zanimljivo, a vi ćete me tu jeste da me ispravite ako nešto pogrešno kažem, to je da zaista nakon Smogovaca ne mogu se sjetiti još neke tako jake, jake serije koja je ostavila tolik trag, čak serije koja je samo možda filma evo Vlak u snijegu. To je ono što meni dolazi, jel da, iz neke naše mladosti. Što mislite, zašto se poslije, kad su svi mogli naravno vidjeti koliko je uspjeh, koliki je uspjeh polučila serija, zašto se nisu, pa evo, bilo koje druge serije možda za djecu tako nastavljale snimati? Na to ja ne mogu odgovoriti, mislim, to je uvijek stvar producenta, odnosno televizije, odnosno... Ali ovdje se dogodilo sa Smogovcima nešto vrlo neobično, što je meni jasno, neobjašnjivo.
da su se ljudi toliko vezali uz njih, mislim, i da je, stvarno se sad smatra to legendarnom serijom, legendarnim naslovom. Ali danas se puno toga smatra legendarnim, što i nije legendarno. To su te više manje urbane legende. Ali bila je televizija, imala je dobrih serija za djecu, Kušani radio, recimo, sjajno. Bilo je to vrijeme kada je televizija imala stvarno bogat dramski program, kada je imala veliku produkciju. Svašta se tu snimalo u to doba. Tako da je bio jedan urednik, ali on je zapravo zaslužan za Smogovce, moram ga spomenuti. Dakle, Pajo Kanižaj, sjajan, ili pisac, sjajan humorist. I to je zapravo pitanje sreće. Dakle, sve se to događalo slučajno, sretnim slučajem, da je Pajo Kanižaj bio urednik na televiziji u to doba. Da je Milivoj Puhlovski, režiser, radio za televiziju u to doba. I onda se spojilo jedno društvance tako koje je moglo to realizirati. Iako je i tu bilo problema, mislim, uvijek je bilo nekakvih nadurednika koje je trebalo uvjeravati. Znate, tu seriju bi trebalo možda još i dalje nastaviti. Onda su nadurednici odlazili, dolazili novi. I Mladen Kerstner je imao isto takvih problema. Uvijek je nekako morao uvjeravati iz početka da će to biti dobra serija, mislim, Gruntovčani. No, ono što je meni svakako pomalo neobično jest da ste zaista puno, puno pisali za djecu i mlade, ali mislim da bi pa zaista mnoge vaše knjige polučile evo takav uspjeh da su imale priliku prikazati se opet na ekranu. To je točno. Ne samo knjige za djecu, nego i moje knjige za odrasle. Odrasle, naravno. Moji povijesni romani koje pišem zadnjih 10-15 godina, mislim, jedno 6-7 je već objavljeno. Dakle, od svakoga od njih bi se mogla napraviti sjajna igrana serija, ali očito nemam prolaza više, što bi se rekao. Kako to tumačite? No, to je zagonno, to je misteriozno, mislim. Mislim da prema meni postoji nekakav zazor sada na ovoj sadašnjoj, u sadašnjoj nomenklaturi, ali i to će proći, naravno, a ja ću ostati. Kao i Smogovci. Eto, a mi ćemo sada ipak uzeti još jednu malu pauzu i vratit ćemo vas u Samobor samo pjesmom i čućemo jedan prekrasni mali miks samoborskih pjesama. Samobor je lepa varoš, jedan, dva, med gorami ostoji, jedan, dva. U njem jesu lepe seke, tam jesu lepe seke, sam jedna nevjerna, jedan, dva. U njem jesu lepe seke, tam jesu lepe seke, sam jedna nevjerna, jedan, dva. Zakaj si tak tužna, jedan, dva. Zakaj si tak žalosna, jedan, dva. Misliš da bom te ostavil, ja ne bom te ostavil do groba hladnega, jedan, dva. Misliš da bom te ostavil, ja ne bom te ostavil do groba hladnega, jedan, dva. Dan nam daju dekle inspiranti, dan nam daju dekle inspiranti, ti laj, laj, laj. Thank you.
smo čuli i malo lijepih samoborskih pjesama, no ja sam ipak možda malo onako nespretno, pogotovo u vašem društvu, najavila pjesme da ćemo sada čuti miks pjesama. Jako, jako puno nam se stranih, pogotovo evo i engleskih riječi nekako ušuljalo, do tada tako kažemo, naš lijepi hrvatski jezik. Zašto je to tako nama svima zanimljivo? Zašto ne inzistiramo i ne borimo se evo, da očuvamo zaista pravo blago i evo, lijep izričaj našeg jezika? A ima ljudi koji se ipak brinu za to. Ima ljudi koji rade na tome, koji zahtijevaju upravo sada kao Matica Hrvatska, zahtijevaju zakon o hrvatskom jeziku, odnosno o hrvatskom standardnom jeziku. Dakle, ne može se reći da nema takvih entuzijasta, rekao bih, mislim, ali s druge strane imaš užasno veliki prostor gdje se ne poklanja nikakva pažnja jeziku, gdje se ne čiste anglizmi, ako bi se moglo naći zamjenu za nekakvu englesku riječ. Pa onda čitam da su poslije potresa nastali aftershockovi i takve stvari. A jednostavno treba početi od škole. Mislim, treba učiti djecu. Naravno da svako dolazi iz svog narječja. Po mojem govoru vjerojatno i sada možete shvatiti da sam ja kajkavac koje nasilno ušao u štokavski. No, da, to ne možemo tako lako iskorijeniti. Postoji jedan standard, dakle, postoji standardni jezik, onaj kojega smo zvali i književni jezik, možda ne baš točan naziv. Tako da, jednostavno, ono što je krenulo tamo negdje u 19. stoljeću kao amalgamiranje nacije, mislim, to je jezično pitanje prije svega bilo, mislim, da. Pa smo sad došli do toga da ima raznih čak anarhista u tom jezikoslovnom području koji kažu, ma da ne treba nama ništa, tako nekakve, nekakva pravila moraju postojati, mislim, neke norme unutar standardnog jezika. Ali evo, zaista je jako, jako puno stranih riječi i mislim da se trebamo zaista boriti i ispravljati jedni druge. Imati evo takve i prijatelje i rodbinu i kolege da se trudimo, naravno kad već jesmo Hrvati, očuvati s ponosom naš jezik. Jer evo i u poslovnom svijetu, evo pogotovo kada su natječaji za posao, može se vidjeti da ova i ova firma traži recimo copywritera ili da traži osobu za public relation. Ne znam zašto je to tako teško izgovoriti, osobu za odnose s javnošću recimo. Imamo toliko lijepih riječi. Naravno, naravno. Imali smo mi u povijesti raznih nametanja tuđih jezika, tuđih riječi od germanizama, pa neko vrijeme čak i mađarizama, ungarizama, a srbizama naravno. Da. I sad su došli anglizmi. Sve ćemo mi to svladati kao što smo uvijek svladali. Ali treba raditi na tome. Ono što je žalosno, mislim, da se u medijima ne radi toliko koliko bi se trebalo, da nema lektora, kao što su lektori od uvijek bili lektori koji su spašavali hrvatski jezik u puno težim društvenim, političkim okolnostima, a kako ne bi sad trebali ali ne vidim, čak ne vidim u nekim novinama, u impresumima, ja više ne vidim lektore uopće. Izgleda da su svi novinari tako postali sjajno obrazovani da mogu to sami. Ono što ja evo pamtim, evo spomenuli ste mog oca koji je isto radio u Vjesniku, mnogi novinari i jesu bili pisci, književnici, pjesnici. Danas to rijetko nailazimo na tako nešto. Pa ne, među ima, mlađom generacijom. Ima isto, naravno da ima. Ali iz onoga doba, mislim, kad ja djeci pričam u nekoj školi, recimo, kako je izgledala
proces tiskanja novina uopće. A oni ne vjeruju, misle da ih zafrkava. Dakle, da su postojali strojoslagari koji su slagali iz olovne retke koji su vrući ispadali van. To je nevjerojatno kao da iz nekakvog davnog doba, a zapravo nije to je dosta nedavno se to počelo sve skupa događati, i ta tehnološka revolucija i u tiskarstvu isto. Mi smo dane i dane provodili u tiskarama zapravo, mislim, i u redakcijama, naravno u tim sobičcima, ali više u tiskarama. Pa tamo su bili meteri, to su ručni slagari, koji su obično bili gluhonijemi. To je bio za njih posao, mislim. Tako da je bilo uvijek zanimljivo i s njima komunicirati, znakovima i tako. To bi trebalo opisati, to doba, da ne ostane, da se ne zaboravi. Evo, baš jedan zanimljiv podatak, evo nisam to ni znala. Gospodine Hitrec, evo, puno govorili, naravno, odnosno vi ste nam lijepo objasnili koliko je potrebno inzistirati na hrvatskim riječima i da sačuvamo svu ljepotu našeg jezika, no isto tako bitno je i truditi se pronaći nove riječi, odnosno zamijeniti ih sa ovima koji nam prijete sa svih strana, naravno stranim riječima. Vi tu imate zaista bitnu ulogu pri natječaju za najbolju novu hrvatsku riječ, dr. Šreter. Možete li nam evo i našim mladim gledateljima pojasniti i vjerojatno ih možda i zaintrigirati o čemu se radi? Da, cijeli taj natječaj vodi Sanda Ham. Ja sam samo jedan od članova. Uh-huh. I to. A krenulo je zapravo sa velikim našim jezikoslovcem Stjepanom Babićem, koji je utemeljio i dugo vodio časopis Jezik i povezano je sa časopisom Jezik, dakle taj natječaj. A po doktoru Šreteru se zove, jer je on bio zapravo mučenik za hrvatski jezik. On je tamo negdje 80. godina nekom oficiru napisao dijagnozu, ne bio liječnik Šreter, dijagnozu da je časnik, a ne oficir. I onda su od toga napravili užasnu galamu po ondašnjim unutarnjim političkim rubrikama. Vrijeđali ga, čak je, ne znam, u zatvoru nešto bio. A kad je krenulo sa srpskom agresijom, onda su doktora Šretera ubili. Oni isti koji su razrušili cijeli Lipik i tu. Tako da smo po njemu onda nazvali i taj natječaj za najbolju novu hrvatsku riječ. Ono zapravo što je Bogoslav Šulek svoje dobno radio, prevodio praktički sve germanizme, ono što je bilo u njegovo doba, prevodio na hrvatski, to masa riječi koje danas rabimo, zapravo su njegovo izdašašće, što bi se reklo. A ovo što mi danas radimo, mislim, to je tako jedan pothvat koji nema velikog odjeka čak, mislim. Ponekad ima, ponekad nema, mislim. Ima tih krtica koji su protiv toga jako, mislim, što će nama sad nekakva nova riječ, recimo uspornik, ne? Da onda su govorili svi ležeći policajac, što je bilo zapravo uvredljivo i za policajce. Ne? Uh-huh. I onda je ta riječ smišljena uspornik, koja je sjajna, jer on taj uspornik stvarno usporava promet na nekakvim delikatnim mjestima, kao što su škole ili slično. A kako se onda potruditi kada se evo osmisle takve lijepe hrvatske riječi? Vjerujem da postoje neke nagrade za najbolju hrvatsku riječ, jel tako? Ali kako da onda one i zažive? Pa onda one zažive ili ne zažive. Uh-huh. Dakle, onda ih
javnost, ljudi ih prihvate ili ih ne prihvate. Uh-huh. A naravno da bi trebalo onda i ovi mediji koji imaju širu publiku i to, mislim, oni bi trebali onda ljudima reći, evo, postoje te nove riječi, pa i sami onda ti mediji promovirati takvu riječ, ali se često događa obratno, zapravo, mislim. Evo, ja to moram pohvaliti danas malo i ovako, kako se kaže, u privatne, jel da, svrhe i pohvaliti našeg kolegu koji je inače naš vrijedni snimatelj i montažer Matija Šimunović, koji je također osmislio novu riječ, a to je umjesto tableta zaslonik. Kako vam se sviđa? Dobra, dobra. Dobra, dobra riječ, dobra, jel da? Eto ga. Čisto da se zna da i Laudato ima, evo, dobre i kvalitetne ljude koji inzistiraju na hrvatskim riječima. Koliko god možemo. Kiša nam je, kao u nekom romantičnom filmu, počela lagano padati. Vjerujem da će se i čuti ovdje kako ona lijepo rominja. I zato je sada vrijeme malo i za priču o ljubavi. Pa evo, koliko god vi kažete, evo, Smogovci mi možda nisu sada uvijek prvi na pameti, ali ipak se nešto jako, jako lijepo dogodilo, a to je, evo, susret prekrasne Dunje koja je ušla u Smogovce, odnosno gospođe Višnje, tada Babić, vaše supruge. Evo, sjećate li se dobro tog susreta kada ste se sreli? Pa zapravo da, negdje, mislim, u Kerempuhu je to bilo. Uh-huh. Ili još je bio jazavac. Uh-huh. A, ono, Višnja je onda postala glumica u Trešnji. Ja? A glumila je Dunju, dakle, sve voće ovog svijeta na kupu. Negdje smo se mi našli početkom tamo 90-ih, sredinom 90-ih. Ne? I to je tako, teško o tom govoriti, mislim, sam ja stariji čovjek. Dakle, ljubav, naravno. Ljubav. Ali ne samo to, nego ona je sjajna osoba sama po sebi, pametna, inteligentna i duhovita. Da ne kažem koliko vrlina ima, a o manama nećemo. Samo se naravno uvijek plusevi zbrajaju. Evo, malo nam tu jest buka, ali ipak se ne snima film. Ovo je ovako jedan razgovor u ambijentu gdje su razno razni zvukovi mogući. Pa evo, nadam se da gledatelji neće i zamjeriti. Ono što sam vas još htjela priupitati jesu vaše zaista vrijedne povijesne knjige. Čini mi se da ste se u posljednje vrijeme sve više i više posvetili pisanju takvih knjiga. Je li bio neki poseban povod da se posebno posvetite hrvatskoj povijesti 19. i 20. stoljeća? Evo i sad. Ne samo to, da. To je jedan moj možda suludi projekt da iz svakog stoljeća hrvatske povijesti pokušam napisati roman. I do sada je to dobro uspijevalo. Mislim da će ova knjiga koja će sada biti objavljena, Dux Croatorum, da će biti sedma u tom nizu. Dakle, obavio sam, tako reći, 20. stoljeće, 19., 18., 17., 16., 14., 15. onaj prijelaz. A, te knjige, očito, ti moji povijesni romani još nisu došli do publike onako kako bi to trebalo, ali doći će. Ja imam živaca, imam strpljenja, pričekat ću. Uh-huh. Dakle, jeste li bili možda motivirani i sa, evo, kad ste toliko knjiga napisali za djecu, i sa samim predmetom povijesti u školama? Pa da, mislim, ja ne znam kako se danas predaje povijest u školama. Nisam vidio u zadnjih godina ni udžbenike iz povijesti. Valjda je to u redu, valjda nema nekih krivotvorina povijesnih ili slično. Ali bi trebalo više inzistirati, naravno, na tom jednom domoljubnom duhu kroz povijest, ili na svim onim osobama ili na kojima je ta povijest počivala i koji su omogućili da preživimo, da opstanemo.
takvim osobama se ja i bavim u svojim povijesnim romanima, dakle, kao što je Ban Jelačić, na kraju onaj razbojnik Barun Trenk, i on je odigrao svoje u povijesti. I o njemu sam napisao, knjiga se zove Spielberg. Nije samo o njemu, nego o dobu Marije Terezije praktički. Evo, jedan ste i od osnivača Hrvatskog kulturnog vijeća. Evo, u vrijeme današnjih spomenuli ste sami mnogih portala. Što se evo može pročitati i pronaći na stranici Hrvatskog kulturnog vijeća? Pa, Hrvatsko kulturno vijeće je jedna dosta neobična udruga. Udruga hrvatskih intelektualaca koji su vlasnici domoljubnog duha. Ima tu itekako imena kao što je Kuzma Kovačić, recimo, najveći kipar naš sadašnjice. Kao što je Miro Međimurec, čuveni redatelj, sada i književnik u zadnjih 10-15 godina. To su ljudi, tu je bio recimo pokojni sada već biskup Bogović. On je bio čak član upravnog odbora Hrvatskog kulturnog vijeća. Ja sam bio predsjednik u 3 mandata. I onda kad smo biskup Bogović i ja negdje odlazili u razne gradove, promovirajući njegovu knjigu Žao mi je naroda, onda je on mene predstavljao, ovo je moj predsjednik. To je bilo ironično, naravno. Ali je bilo tako, formalno sam ja bio, ja sam bio jedan od njih, a neko je morao se potpisivati kao predsjednik. Dakle, onda smo napravili portal koji evo traje i traje već vrlo dugo. Pisci koji tu i tamo nešto napišu, ima takvih, ima onih koji stalno pišu, recimo ja sam jedan od njih. Svaki ponedjeljak u 8 na večer izlazi moja kolumna koja, koliko čujem, koja se čita ne samo u Hrvatskoj, nego u Australiji, u Kanadi i slično. To je ipak prednost takvih portala. Mislim da isti čas to dođe i do hrvatskih iseljenika, pa onda po onome što pišem znaju po prilici što se zbilja događa u Hrvatskoj. Šalim se, ali da. Evo, mnogi pisci i pjesnici ili pak zaista ljudi koji to, možda im to nije zvanje, ali vole se dati oduška na papiru, se lijepo i odmaraju pišući. Ali kako evo se vi, ako nam možete reći, najljepše odmarate i opuštate dok recimo nešto ne pišete od bilo čega što ste sada nam naveli? Kako izgleda vaše vrijeme za pravo opuštanje? Uvijek nešto radim, mislim. Meni mozak uvijek mora biti negdje u pokretu. A ako nije mozak, onda su ruke. I to, dakle, fizički rad. To me spašava veći dio godine. Ono što ne znam, to je mehanika, to je uopće bilo kakva tehnologija. Ja sam potpuni tehnološki idiot. Onda pretpostavljam oko kuće, jel da malo vrt, zelenilo? Da, mm-hmm. Nema ko drugi, mislim. Dok možete, nije to loše, jel tako? To nam daje i odmor i snagu i dobro je uvijek raditi, ja mislim, i u prirodi. Evo, spomenar je tu naš na stolu. Ne znam jeste li vi ta generacija koja je imala spomenare, leksikone? Jeste li imali nešto tako slično? Da, bili su spomenari, ali to su više curice ispunjavale. tako je, zato i curica velika sada voli ovu emisiju. Ali tamo su bile rubrike, evo, obično sportaše pitamo kojim je bio najdraži sportaš. A evo, vas nisam pitala u djetinjstvu, jeste li ipak možda imali bar jednog od najdražih pisaca? Je, Mark Twain. Mark Twain. Je, mm-hmm. Apsolutno. Zato jer je humoristični ipak pisac. Uh-huh. Mislim. Dobar je bio. Moram priznati.
Gospodine Hitrec, evo na samome kraju zaista vam želim zahvaliti od srca u ime svih naših gledatelja i moje osobno što ste nam danas bili gost, donijeli sa sobom pregršt danas nepisanih već ovako usmenih uspomena. Evo zaista što smo se prisjetili svih lijepih trenutaka iz vaših knjiga, a doznali puno toga iz vašeg života. Hvala vam puno. Hvala vam na pozivu još jedan put. Hvala puno. Za kraj ću vas ipak evo zamoliti jednu pisanu uspomenu da vas imamo u našem spomenaru. Hvala Laudato na pozivu u emisiju Otvori spomenar. Još da je bilo malo toplije, no da, ali bilo je sjajno sve. Hvala vam puno. Hvala vam.